Jedna lijepa suradnja u sklopu dječjeg tjedna, obrtničke škole i Kempfove škole na zanimljivoj, možemo reći, edukativnoj ekološkoj radionici. Da, dolazimo iz obrtničke škole Požega i zanimanja tekstilnog. Danas su na radionici modni tehničari i krojači koji su zapravo došli održati inkluzivnu radionicu izrade igračaka od već upotrebljivanih materijala. Zato smo rekli da je ekološka radionica, dakle reciklaža onog materijala što ostane, i evo da bi se stvorilo nešto zanimljivo za našu djecu, a to su u ovom slučaju zanimljivi šumski likovi koji su ovo trenutačno jako popularni. Upravo zato što su popularni ti šumasti u supermarketima, mi smo odlučili zapravo približiti djeci da mogu vlastitim rukama izraditi tako nešto. Evo, lijepo je vidjeti ovako igle i konce na školskim klupama. Hvala, drago mi je to čuti. Ponesli smo i krojačke centimetre, škare, ziherice, bumbačice, sav taj naš tekstilni pribor za rad, kao i stare jastuke koje će nam dobro poslužiti za punila za igračke, flomastere s kojima će zapravo svaka ta igračka dobiti personalizirani zapravo izgled. Evo, nekako ovo ne samo što je edukativna radionica da malo potaknemo kreativnost kod naših školaraca, ovo su učenici nižih razreda osnovne škole, da recimo ne odbacuju stare majice, hlače, da sve to mogu iskoristiti, napraviti vrećice za papuče i tome slično. Zapravo je nekako i edukacija o ljepoti tog zanimanja koje nudi vaša škola. Upravo tako, valjda zato i jesam u tom zanimanju, što smatram da je jako kreativno, i zapravo ljepota je u tom što starim stvarima se može dati nova vrijednost. I upravo s ovom radionicom nastojat ćemo djecu potaknuti da razmišljaju, da promišljaju kako vlastitim snagama, nekim svojim vještinama mogu stvoriti sebi zanimljive stvari. Ovo je danas već druga radionica, jednu ste već imali sa potpuno drugom tematikom. Jel možemo se malo osvrnuti na nju s obzirom da je ona gotova, kako je bila? Bilo je odlično, jako lijepo i produktivno. Budući da smo obrtnička škola, mi imamo više zanimanja. Ovo sad što smo pričali je tekstilna grupa predmeta. Jutro smo bili u katoličkoj osnovnoj školi sa ugostiteljima našima, gdje smo prezentirali zapravo sva ta znanja i vještine ugostiteljstva. Tamo su naši učenici zanimanja kuhar, konobar i hoteljesko-turistički komercijalist su zapravo prezentirali svoju vještinu izrade kanapeića i frapea na način da su vodili radionice i da su učenici sedmih razreda sudjelovali u izradi kanapea i frapea, i to smo na kraju i izložili i prezentirali lokalnoj zajednici na trgu gdje se zapravo danas odvija program dječjeg tjedna. Evo, puno je aktivnosti u sklopu dječjeg tjedna i evo, obrtnička škola Požega zapravo tu daje svoj veliki doprinos. Dakle, bili ste u katoličkoj školi, u Kempfovoj školi, ali nekako smo vas i navikli vidjeti na manifestacijama. Evo, nekako ste onako susretljivi i uvijek imate što prezentirati široj javnosti. Pa nam je to zadovoljstvo. Tu smo da prezentiramo ono što radimo, da bi zapravo cijela lokalna zajednica bila upoznata i da zapravo s tim međusobnim suradnjama činimo svoju zajednicu ljepšom i susretljivom za sve aktivnosti.